Hvaljen Isus i Marija i dobrodošli u emisiju Ne bojte se. S nama je i danas kao i uvijek naš gost urednik Pater Mijo Nikić. Hvaljen Isus i Marija i dobro nam došli. Hvaljen Isus i Marija, pozdrav svim gledateljima Laudato televizije. Evo, još ćemo ovu emisiju posvetiti vašoj knjizi Kako nadvladati stres i krizu. Govorit ćemo o još nekim temama. Sve su vrlo zanimljive i vjerujem da ćete ostati, dragi gledatelji, do kraja emisije uz nas. Jedna od tih tema je sakrament bolesničkog pomazanja. To je nešto što možda jedan od sakramenata za koje ljudi možda ponekad imaju pogrešna razmišljanja. Neki se ne usude ili smatraju da je to taj neki posljednji čin s kojim se zapravo opraštaju od ovoga svijeta. No što o njemu piše u Svetom pismu i koji su učinci ovog sakramenta? Razumljiv je strah koji ljudi osjećaju još uvijek, jer prije se taj sakramenat zvao posljednja pomast. Međutim, to je krivo, jer taj sakramenat prije svega za ozdravljenje, utemeljenje biblijsko ili svetopisamsko nalazimo u poslanici svetog Jakova u 5. poglavlju, gdje on kaže: boluje li tko među vama, neka pozove starješine crkve. Oni neka moli nad bolesnikom pa i neka ga mažu uljem, pa će molitva svećenika koji tu bude i molitva i drugi spasiti nemoćnika, i ako je sagriješio, oprostit će mu se. Dakle, to je sakramenat ozdravljenja prije svega. On jača našu unutarnju duhovnu snagu da se mognemo u času bolesti i nemoći oduprijeti svemu što nas želi odvesti od Boga. Poznato je da u tim časovima kad je život jako ugrožen, onda na nas navaljuju i sotonske demonske sile koje žele ugrabiti dušu. Sveti Martin je imao tu viziju. Bog mu je dao milost da vidi kako se đavo bori za njegovu dušu na času njegove smrti. E sada, da bi tu bili hrabri i oduprijeti se toj zloj sili, a opredijeli se za Boga, treba nam Božja snaga. I nju dobivamo upravo u sakramentu bolesničkog pomazanja. Jača se duhovna moć da se opredijelimo za Boga, ali također to je i sakramenat za ozdravljenje tijela od raznih bolesti. Ukoliko je to volja Božja, onda taj sakramenat ima moć pokrenuti u nama one sile koje već postoje u nama da se okrenu za oporavak i ozdravljenje. I poznate su slučajevi, i sam sam tome bio svjedok, kada je teška bolest, rak je bio u pitanju, nakon tjedan dana što je osoba primila sakramenat, ozdravila je posve drugi nalazi. Dakle, to je sakramenat ozdravljenja i za dušu i za tijelo. Također, ovdje je važno imati na pameti da taj sakramenat unosi jedan duboki mir čovjeku koji vjeruje, naravno, da je primio Božju milost, a unutarnji duboki mir je temeljni preduvjet da bi osoba mogla oduprijeti se bolesti i mirno ići kroz život i susresti se sa težim izazovom, pa kao što je i ovo pitanje i smrti. Ako je došlo vrijeme da sada trebam Bogu dati dušu, kad sam uvjeren da je u meni milost Božja primljena tim sakramentom, to daje duši silnu moć i mir duboki koji ništa drugo na ovom svijetu ne može dati. Također se spominje da će se i grijesi oprostiti. Naime, temeljni sakramenat za uklanjanje grijeha je sakramenat pomirenja ili ispovjedi. Međutim, ima osoba koje dođu u stanje kad se više ne mogu ispovjediti, ne može se s njim komunicirati, ako je u komi ili u ovako teškom stanju, onda taj sakramenat ima moć i oprostiti od grijeha. I to izričito kaže Sveti Jakov: iako je sagriješio, oprostit će mu se.
Prema tome, jedno silno sredstvo moćno imamo na raspolaganju i bilo bi dobro da to imamo na pameti. Ako imamo u obitelji osobu koja je teže bolesna ili ako ide na neki teži zahvat, kirurški, neku operaciju, također može se primiti taj sakramenat. Ili kad smo u nekoj većoj nevolji, prijeti nam neka opasnost, dobro je da se sjetimo da nam Bog nudi silnu moć u ovome sakramentu. U poglavlju Dodirni Isusa srcem kažete da se istinski susret s Bogom događa u duhu i istini, odnosno u srcu koje vjeruje i ljubi. Znamo i sami, imali smo dosta poziva naših gledatelja i u ovu emisiju koji su govorili da tako jako čeznu za tim živim susretom sa živim Bogom, da za to toliko mole, da toliko jako žele, da su pobožni, da se redovito mole, ali da se takav susret nije dogodio. Pa idemo onda malo objasniti što to znači istinski susret s Bogom u duhu i istini, odnosno u srcu koje vjeruje i ljubi. Na jednom mjestu Isus je rekao teške riječi, ovaj me, odnosno citira, ovaj me narod štuje usnama, srce mu je daleko od mene. To je Božje iskustvo sa židovskim narodom u Starom Zavjetu, imamo na više mjesta, možda drugim riječima, ali ta misija je izražena. Također, evo i u Novom Zavjetu Isus želi nam dati do znanja da se istinski susret s Bogom događa u duhu i istini. Dakle, a temeljna istina, kad je u pitanju naš odnos s Bogom, glasi da je Bog svemogući stvoritelj neba i zemlje i da je On naš dobri Otac nebeski. To je ipak primarna misao, istina koju je Isus želio navijestiti nama tko je Bog. Milosrdni, dobri Otac. Mi smo njegova djeca, istina, zarobljeni grijehom, lutamo, bježimo od njega, ali kad malo više dođemo k sebi i povjerujemo da je on naš ljubljeni Otac, evo onda je zaočekivati da i mi uskladimo svoje ponašanje prema toj slici Boga. I onaj koji će me osuditi i kazniti, nego onaj koji je uvijek tu da mi pomogne. Ne bojim se da mi je i dolinom smrti proći, zla se ne bojim jer ti si sa mnom. Dakle, istinski susret s Bogom događa se u toj istini, kad priznamo istinu o sebi da smo grešnici. Zato je na početku svake svete mise molimo djelo kajanja, priznajemo moj grijeh, moj preveliki grijeh. I kad priznamo istinu o sebi, odmah otvorimo svoju dušu za milost Božju. I samim tim milost Božja u naša srca, kao što kaže Pavao, ljubav Božja se razlijeva u našim srcima po Duhu Svetom koji nam je dan. A on nam ga daje, evo, kad se odričemo grijeha i obnavljamo se u vjeri. Dakle, srce koje vjeruje i koje istinski ljubi sigurno susreće Boga. Zato nisu važne puno riječi, razne, ne znam, devetnice, puno toga izmoliti, nego daleko bolje koncentrirati se, doživjeti onu temeljnu istinu. Bog je ljubav, On je ovdje, On sve zna o meni, On me silno ljubi. I ispuniti svoje srce ljubavlju prema Bogu i tako sebe darovati. Na jednom mjestu čitamo, braćo, prikažite sebe kao žrtvu ugodnu Bogu milu. I to je Bogu i najdraža molitva i žrtva kad čitave sebe njemu predamo. Ali eto, prije toga treba ispuniti ove uvjete. Dakle, vilje osloboditi se grijeha, obnoviti se u toj svijesti, u pravoj slici Boga koji nas neizmjerno ljubi i u tom povjerenju izručiti sebe, svoj život Ocu Nebeskom. Ono što ste napomenuli u knjizi je da isto tako jako je važno. Moramo znati koji duh nas nosi i vodi kroz život. Mi smo možda uvjereni da postupamo ispravno, no je li to zaista tako, to trebamo dobro provjeriti. Spominjete četiri duha koji djeluju na dušu i žele njome zagospodariti. Koji su to i kako oni djeluju na nas? Dakle, prema Svetome pismu, to je na više mjesta
je to jasno rečeno, a vidimo i u životu svetaca, veliki duhovni učitelja, pojavljuje se ta misao da na nas utječu razni utjecaj, razni duhovi. Jedan je duh ovoga svijeta. On se danas silno širi preko sredstava javnog komuniciranja. Mi smo zapljusnuti idejama koje nas žele osvojiti, nametnuti svoju ideologiju. I zato je jako važno da znamo biti otvoreni, ali kritični. Sveti Pavao je dao tu jako dobro načelo. Sve provjeravajte, što je dobro, zadržite. Dakle, ne biti naivan pa vjerovati sve što čujemo, nego znati, prepoznati malo što se skriva u pozadini, koje tu sile djeluju i šta one žele postići, kako zarobiti čovjeka često puta, makar pod nekim prividom nekoga dobra. Dakle, to je duh ovoga svijeta koji se protivi Bogu, koji ima svoje interese, a želi zarobiti čitavog čovjeka. Drugi je duh koji je u nama, duh požuda, grešnih nagnuća. To su posljedice istočnog grijeha i čovjek nosi u sebi svi onih sedam požuda od oholosti do lijenosti i ko sebi želi dobro, ko želi napredovati u duhovnom životu, a također i u ovom psihološkom ili ljudskom, trebao bi imati malo veći uvid u svoju dušu, ono što se događa u meni, što mene pokreće na djelovanje, koje želje mi se rađaju u srcu i jesu li one dobre, ispravne i sebične ili su želje dobre u smislu otvorenosti prema većem dobru, pomaganje drugima. Evo, svakako, to je, sam Isus je rekao jednom, iz ljudskog srca izlaze sve zlo, grijehi, grijesi, sva robstva, ali također izlazi i dobrota ljudska. Ovisi o tome kako je to ljudsko srce i u njemu se onda može ostvariti volja Božja, a može se ostvariti i naše sebične želje. To je taj duh koji iz nas djeluje. Zatim, treći, imamo također i demonski duh, zle sile, za koje govori i Sveti Pavao, u tome govori Isus Krist, također se susretao s tim silama demonskim koje su ga napadale u pustinji kada je postio. Dakle, to je činjenica, osim ovog vidljivog materijalnog, postoji duhovni svijet, postoji demon za koga Isus reče da je lažac i ubojica. Eto, znači to kad osjetimo neku napast, da se izvučemo, a da prekrižimo istinu, da odemo u laž, tu je na djelu Sotona koji vreba da nas uvuče u svoju mrežu laži. Tu je, dakle, njegov je cilj konačni da ubije i dušu i tijelo. Eto, to je sila moćnija od nas jer je inteligencija, đavo inteligencija, bez srca. Dakle, ima moć da lako zaludi čovjeka, odvede ga u neku iluziju, a s ciljem da propasti ga. Međutim, važno je također znati da su te sile pobjeđene. Isus Krist je na Veliki petak skršio moć Sotone i kad se mi za Isusa opredijelimo, ne mogu nam ništa te sile. Sveti Ivan Apostol, ja volim citirati taj tekst, vrlo važan, kaže u svojoj poslanici: dječice, ne bojte se, vi ste pobjedili zloga jer je jači onaj koji je u vama od onog koji je u svijetu. Kad smo u miru, u ljubavi Bogom, duh njegov djeluje u nama i to je najveća zaštita. I eto, to je upravo taj četvrti duh, dakle, duh Boži, duh sveti. Mi smo primili, u svakom sakramentu primamo i duha svetog. Krstimo se već u ime Oca i Sina i duha svetog. Napose njegove darove primamo u sakramentu potvrde ili krizme. To su silna moć Božja koja u nama djeluje i dobro je da to imamo na pameti kad nam treba neka možda dodatna snaga ustrajnosti, činiti dobro, nadvladati zla nagnuća, nadvladati i demonske sile, da imamo u sebi tu snagu Duha Svetoga, ali to treba vjerom i molitvom aktivirati.
Dakle, kad u to povjerujem i predam se Bogu, onda me i zahvati ta moć i sila. Eto, to bi bila dakle ta četiri duha koja na nas djeluje. Važno je da ih prepoznajemo i da se znamo predati Duhu Božjemu. Sada još jedna zanimljiva tema, odnosno jedan savjet za koji kada govorimo o ovim željama pa i sebičnostima može možda nekoga odvesti na krivi put. Dakle, budite odvažni i tražite više od života. Što to zapravo znači u praksi u svakodnevnom životu? Kako pronaći snage da živimo drugčije nego što nam se recimo određena situacija posložila u ovom svijetu? I što znači za svakoga tražiti više, a opet ostati skroman i ponizan? Da. U Ivanovom evanđelju u 10. poglavlju, baš i 10. redak, kaže Ivan, citira Isusove riječi, došao sam da imate život u izobilju da ga imate. Evo, to je jedna vrlo važna istina da nam Bog daruje život u izobilju. A mi smo u opasnosti da odaberemo neko životarenje. On želi da živimo punim životom, da srce bude Bogu otvoreno, da ga Bog svojim darovima ispunja. Eto, taj život u izobilju, to je život koji nam Isus nudi i koji on nama postigao svojom žrtvom, prije svega svojim utjelovljenjem, kad je postao nama u svemu sličan osim u grijehu i zatim svojom žrtvom kad nas je pomirio s Bogom. Evo, mi svojom vjerom kad ulazimo u taj njegov život, kao što reče Pavao, srcem se vjeruje, a ustima to ispovijedamo, priznajemo. I onda ona punina života Isusova djeluje u nama. Prema tome, kršćanin bi trebao uvijek težiti više, jer je pozvana na vječni život, na puninu koju je Isus Krist nama donio. Evo, to se, taj istinski život, on se događa na razini našega duha, dakle u dubini duše, doživjeti tu istinu. Ja sam već sada neuništiv, vječan, silnu moć imamo u sebi kad se otvorimo Duhu Božijemu, koji onda sve plodove Kristove muke u nama oživljuje, prije svega nas uvjerava da smo ljubljena djeca Božja, da sve možemo u onome koji nas jača, da se ne bojimo ničega jer vjerujemo onome koji je iznad svega, jači od svih. Naš Bog je Bog kojemu ništa nije nemoguće. Eto, to bi bili dakle, otvorenost za puno bolji i plodniji život nego li što ga živimo. Mi smo u opasnosti da se zatvorimo, postignemo nešto i tu ostanemo u tome na neki način zarobljeni. Pravo stanje ljudskog duha je da uvijek bude otvoren za Boga i da teži za većim. U konačnici sam Isus jednom rekao, budite savršeni kao što je Otac nebeski savršen. Znači, to je cilj. I što smo više otvoreni i u molitvi kad to molimo, Duh Boži nas ispunja tim darovima koje donose puninu života. Uglavnom tu govorimo o duhovnoj otvorenosti, o duhovnom rastu i razvoju, a ne toliko o materijalnom. Naravno, jer istinska sreća jest na toj razini duha. Kad čovjek ima jedan mir i radost, on može i na vani trpjeti, neku bolest podnositi, živjeti siromašno, ali biti duhovno bogat. I to je ta snaga koja nas uvjerava da život ima smisla i onda kad na vani to možda ne izgleda, to je ta unutarnja utjeha. Ali ona ima tu moć da donese i radost i puninu života u bilo kojem načinu života to ostvariva u ovom svijetu. E sad, naslov jednog od poglavlja u ovoj knjizi je Želiš li ozdraviti? Govorili smo ovdje o sakramentu bolesničkog pomazanja, govorili smo o tome koliko on pomaže, dakle, i psihički i u bilo kakvoj drugoj životnoj tegobi, ne nužno samo u bolesti. Ovdje ovim pitanjem zapravo potičemo na promišljanje o
svemu onome kada govorimo da trebamo promjenu, da trebamo spas, da trebamo izlaz iz određene situacije, želimo li mi doista ozdraviti? Ima li doista onih koji misle da žele, ali to zapravo ne čine, odnosno ne idu tim putem? Da, evo, dotaknuli ste jedno vrlo važno pitanje naše motivacije. Motivacija je sve ono što nas pokreće na djelovanje. Ona je s jedne strane svjesna, mi nekad promislimo malo što ćemo raditi, zašto i uvjerimo se u ispravnost toga cilja i onda pokrenemo svoje sile sposobnosti da ostvarimo taj cilj. Ali postoji također i nesvjesna motivacija iz onoga dijela naše psihe gdje mi nemamo izravni ni uvid, ni spoznaju, niti moć da to kontroliramo, ali izlaze želje, motivacije, nešto nas vuče da idemo tim putem, da težimo za nekim ciljevima. E, sada je ta nesvjesna motivacija može biti, dakle, jedan bijeg od neke stvarnosti u kojoj živimo, a nije nam ugodna. E sada, može biti i bijeg u bolest. Poznat je slučaj, student pred ispit za koji se nije spremio, odjednom dobije temperaturu. I da ga opravda, dakle, na neki način ono nesvjesno mu pomogne, ali evo, to je destruktivno upomoć, da ga sad se razvoli i oslobodite odgovornosti. Naša je ljudska psiha komplicirana i može proizvoditi te nesvjesne motivacije. Neko pobjegne u iluziju, ne može se suočiti sa teškoćama života, pa onda pobjegne u fantaziji, tamo razmišlja kako ostvaruje velika djela, kako mu se drugi dive, a zapravo je u pozadini osjećaj manje vrijednosti koji ga zablokira. Umjesto da to prepozna, prekriži, ide raditi ono što može i uvijek još malo više i nadvladao bi taj osjećaj. Ali, eto, imamo i tu urođenu ili lijenost koja onda osobu zablokira, a i te nesvjesne želje i potrebe budu nekad toliko jače da i ne prepoznamo. Postoji jedna postoji ta opasnost bijeg u bolest. Naime, kroz život, a najčešće u djetinjstvu, kad smo bili bolesni, dobivali smo više pažnje, ljubavi, razumijevanja i to je negdje i tijelo i psiha zapamtili i to postoji kao jedan model ponašanja koji čeka da se aktivira i to može biti, dakle, makar ja svjesno želim ozdraviti, ali imaju ti neki sekundarni dobici da ostanem u bolesti i ima ljudi za koje je bilo najnormalnije da bi sad trebao ozdraviti, a on još bolestan. Eto, što imamo manji i objektivni uvid u ono što nam se događa, onda postajemo više žrtve toga. Kad imamo jednu spoznaju i razotkrijemo te obrambene mehanizme, onda smo u poziciji da ih i brže i prije nadvladamo. Evo, ovo je jedan malo možda širi uvod za ono što želim sada reći na naziv poglavlja toga želiš li ozdraviti. To su Isusove riječi upućene čovjeku koji je puno godina bio nepokretan i čekao tamo uz onaj ribnjak da kad se voda uzbiba da dođe. Međutim, prije su drugi došli. Onda ga Isus sad pita želiš li ozdraviti. Po sebi možda suvišno pitanje. Čovjek godinama čeka da ozdravi, a zapravo nesvjesno možda ne želi ozdraviti. Evo, želio je, dakle, Isus probuditi u njemu duboku tu želju. Ja želim biti zdrav, slobodan, raditi, a ne biti zarobljen, paraliziran, da se drugi za me brinu. Evo, to kad je izliječio njegovu volju, onda mu je, naravno, vratio i zdravlje. Silno je, dakle, važno, mi ćemo to danas u meditaciji probati malo dublje zaroniti u svoju dušu i osloboditi se od tih infantilnih navezanosti na neke ugode iz prošlosti koje nas zapravo zarobljavaju i sputavaju potencijal koji u sebi imamo da ozdravimo na svim razinama. Pozvat ćemo sada i naše gledatelje, podsjetiti vas, dragi gledatelji, da se možete
uključiti u ovu emisiju pozivom na telefonski broj koji je evo ispisan na dnu vaših ekrana. Ako imate kakvo pitanje za patera Nikića, slobodno nazovite, primit ćemo vaš poziv. I sada jedno zanimljivo pitanje koje se također obrađuje u ovoj knjizi. Što je sreća i tko je zapravo sretan čovjek? Je li normalno da nam je u životu sve lijepo, lagodno živimo i zadovoljni smo svaki dan? Ili je ipak normalnija situacija kada ponekad osjetimo i kakvu trpnju, kada smo pomalo i razočarani ili jednostavno u nekoj želji, kao što smo već spominjali ranije, za boljim? Da, shvatljiva je ljudska želja i potreba da bude sretan, da mu se dogodi sve ono što zaželi. Obično se tako i definira sreća, ispunjenje naših dubokih želja, potreba, čežnji. Međutim, vidimo da ipak život to demantira u smislu nije smisao života sada biti sretan na način da se ostvaruju sve moje želje, jer prvo to je nemoguće. Život ima jedan svoj tijek i događanja u svijetu su drugčija, ne odgovaraju našim željama. I ako se ne znamo na vrijeme odreći te infantilne želje da sve mora biti po mojim željama, živjet ćemo stalno u jednom konfliktu sa objektivnom situacijom koja nije takva. U Bibliji čitamo da je borba ljudski život na zemlji, kaže Job. Mi smo ipak ovdje u suznoj dolini, a čeznemo za srećom, za rajem zemaljskim iz kojih smo istjerani, ali nam je obećan nebeski raj. Dakle, normalno je biti i nesretan i razočaran u ovome svijetu. Zašto je, možemo reći, temeljni razlog je u tome što je ljudsko srce ima veću potrebu sa srećom, ljubavlju, radošću, negoli što mu bilo tko ili bilo što na ovom svijetu može ispuniti tu želju. Jednostavno, naša je žeđ veća od izvora svih voda ovog svijeta, da se tak simbolički izrazim. Kad sve to popijemo, opet ostane žeđ još veća. I eto, to tko ne može shvatiti, onda lako može pasti u depresiju, u razočaranje životom. Ali Bog nas je upravo takve stvorio i o tome sveti Augustin jako lijepo govori u svojoj knjizi Ispovijesti, gdje kaže: Bože, za sebe si nas stvorio i nemirno je naše srce dok se u tebi ne smiri. Dakle, ta činjenica da u životu ovdje ne možemo imati sve, da smo često i razočarani, trebala bi nas još više utvrditi na putu prema Bogu koji će ispuniti sve naše čežnje. Sveti Pavao kaže da je ono što je Bog pripravio onima koji ga ljubi, nadilazi sve naše misli, želje, čežnje, oko nije vidjelo, uho nije čulo, ni srce nije poželjelo ono što je Bog pripravio. Ali ljudsko srce već sad zatim čezne, a na ovom svijetu ne može to postići. Eto, u tom smislu je vjera, što ja volim naglašavati, najvažnije u ovome svijetu, imati jaku vjeru, nadu i ljubav. To su kategorije duha, a čovjek je prije svega, duh je nositelj njegove osobnosti. I kad tu ojača, onda ojača i u spremnosti da ustraje na putu prema toj vrhunskoj sreći za koju smo stvoreni, odnosno lakše i podnosimo razne nevolje i izazove na ovome svijetu kad znam da me ono najbolje čeka. Evo, bitna razlika između vjernika i nevjernika u tome što da oni koji više ne vjeruju u vječni život, uopće u život poslije smrti, sve ono što im se može dogoditi lijepo prođe u ovom životu. I to u prvom dijelu života, mlado, zdravlje, ljepota, onda dolazi bolest, starost, neizvjesnost, smrt. Za vjernika je obratno. Ono najljepše on čeka, nije prošlo, nego čeka na susret s dobrim ocom, s ljepotom oko koje ovdje samo možemo sanjati. Evo, imamo jedan poziv pa ćemo ga prihvatiti. Hvaljen Isus i Marija, izvolite, slušamo vas. Hvaljen Isus i Marija. Navijek. Ovdje mi neću se predstavljati.
Imam samo jedno pitanje. Ja sam vjernik od malena, još nisam ni u vrtić išla. Išli smo svake nedelje u crkvu i šta znam. Ali dobro, sad, kad sam došla u taj pubertet i šta znam, znate kakvi smo mladi bili. Pa smo, imala sam težak život. Uglavnom nije sada. Ja sam sad 77 godina. I u mene je ušao Satana. Ja znam sve, znate šta, mene je crkva katolička odgojila, tako reći. Ja sam tamo i jela i sve. I ko časnice stara sam išla, ja sam na zornice išla i ja se molim po 4 krunice na dan. Ali u mene je ušao Satana. Ja ne mogu se moliti, jednostavno mi ne da da se molim. Ja, mene je toliki strah i ja se toliko bojim. Ja više ne znam šta da radim. Hvala vam što ste se javili. Da, čujte, nije u vama Satana. U vama je Duh Božji. Vi se molite, trpite, vi se suobličujete s Kristom koji je svojom mukom, žrtvom spasio svijet. Prema tome, izbacite iz glave tu ideju da je u vama Satana. Nego, nije vam lako. Imate muku, nemir, tjeskobu, strah može doći od puno drugih stvari. Naravno, i đavo nas uznemiruje, ali Sveti Ignacije Lojolski je tu dao jako dobro pravilo. On je rekao, kad čovjek ide prema Bogu odlučno, želi biti dobar, onda đavo mu nosi strah, nemir, tjeskobu, želi ga skrenuti s tog puta. A kad neko ustraje u dobru, Boži duh mu onda daruje mir i uhrabruje ga da ustraje na tome putu. Pa evo, probajte i vi tako razmišljati. Ja sam ljubljeno dijete Božje. Isus Krist je umro za me da me spasi upravo od Satane i nema pravo đavo. On može navaljivati, ali u meni djeluje duh Božji, kao što smo rekli. Sveti Ivan je to lijepo rekao, dječice, vi ste pobjedili zloga jer je jači onaj koji je u vama. Vi ste, vjerujete Isusu Kristu, molite se, u vama djeluje Duh Sveti. Samo u glavi mora biti malo veća jasnoća. Ne može mi đavo, on može napadati, ali Bog me čuva, ja sam ljubljeno dijete Božje. Dakle, trebalo bi vidjeti malo razgovor kroz život, šta je osoba doživjela, vjerojatno neke nepravde možda ili nevolje, strahove koji su potisnuti i to onda potisnuta ta srdžba nezadovoljstva. Zna nekada imati doživljaj proganjanja straha kao demonskoga, a zapravo da nije, da je taj psihološki strah. Mm-hmm. Imamo još jedan poziv. Halo. Halo. Hvalim Isus i Marija. Navijeke, izvolite. Od srca vas pozdravljam, vas i patera. Hvala vam. Tako vas usrdno slušam, spremajući se na trijesticu Svetoga Ante. To je moj zaštitnik. Ja sam iz Metkovića, Ljiljanka Bebić. Svjedočim živu istinu. 93. godine moj muž je obolio od teške bolesti na smrt. Znate, liječnici uopće nisu imali pojma da će on živjeti. Oni su rekli, dignite ruke, spremite se i to je to. Moja pomisao je bila, pošto nije niko ima pristupa njemu, on je bio u komi, tako da niko nije blizu njega smija doći, ni svećenik, ni niko. Ja sam poduzela jedan korak s tim da je on veliki vjernik, da je 40 km putovao svaki dan Metković Nova Sela u crkvi Svetog Ante di Slavija i molija zaista iz vjerničke obitelji. I ja i on. Ja sam poslala njegovu robu svećeniku Damljanu, možda ga vi znate, to je poznati svećenik koji je poginio u Mostaru, nije bilo davno. I odnijeli smo njegovu robu preko jednog čovjeka i tu robu smo odnijeli njemu u bolnicu i kad se obukla ta roba, nakon 6 dana, moja doktorica mene saopćava, Ljiljanka, danas je posljednji dan nade da bi on mogao preživjeti ako se pronađe lijek. Nigdje lijeka, ni u Zagrebu, ni jednu gradu u Hrvatskoj nije bilo. Tek su našli lijek u bolnici, u ratnoj bolnici u Čapljini. To je bilo 93. godine, to je u srcu rata. I znate šta? Taj dan je bio toliko neizvjestan, toliko tužan,
a toliko i sretan. Vjerujući u Gospoda i tu čvrstu vjeru koju sam ja imala, koju on ima, koju on nosi, a koju pokaziva i djeci i meni, i ja koja kao majka sam tako odgajala svoju djecu. I kad je on obuka tu robu, nakon 6 dana, ona meni saopćuje, taj dan je bio neizvjestan, da se počeo buditi, znate li, u komi od teške upale smrtne pluća i visokog šetira koji on tada imao. Znači, on je bio samo metar za metar u to. I kad se on probudio, znate, kad je to, to je drugi put rođenje. To je jedan znak te jake vjere, zato nikad odustati od vjere i od molitve. Ovo su vam žive živce tisne. I nakon toga je živio 17 godina i umra je u Dubrovniku na rukama mojim. Da sam ja putovala svako jutro 13 dana nakon 17 godina, očistili su mu tijelo, izgubio je tekućinu, bio je normalan čovjek, radio je sve teške poslove, ali se dogodilo i to. Da sam ja došla, 13 dana sam putovala, da je on umra na mojim rukama, da sam dovela svećenika Franju, kako je mome mužu ime, i da je on umra na mojim rukama. Mojoj sreći nije bilo kraja. Koliko tuge, toliko radosti, jer je uzeo moj križ i prije na 2 dana nego je umra, reka je meni, Niljanka, kako je lijep taj tvoj Isus na ogrlici. Kaže ja njemu, ovo je i moj i tvoj Isus dragi. Pa bil ga ti, Frane, poljubija. Kaže on, želim svim srce i drža je moći svetog Ante kraj kreveta svoga na kantunalu. Ja sam ustavila te moći i on je izljubija Isusa i drugi dan je on umra. Znate šta? A danas imam praunuka i ovo je pitanje veliko, koji boli je od leukemije. Imam 6 unučadi i 5 praunučadi. Evo, na 28. će mi biti 14 godina da sam udovica. Nijedan dan bez molitve. Ni za vas. Kad postojite tako plemeniti, ja sam presretna. Sad hvala ne znam vam. Šta poduzeti za dijete od 4 godine. Svećenici svi koji mene znadu, oni mole i moje se krunice, znate li, za njega. Bog će dati, ja imam čvrstu vjeru da će to dijete digni se na noge i da će poći pravim putem. Zaista sam pozvala sve mjere što se tiče Boga. Ja nekad molim za njega, onda molim za svu djecu bolesnu svijeta. Molim za Putina da mu Bog izvije. Hvala vam. Što me pita svećenik, šta si rekla jer govorim ruski, šta si rekla za Putina? Rekla sam mu da mu Bog prosvjetli pamet. Hvala na ruski vam, najljepša. I da mu milosrđe Božansko ispusti svoje zrake i šege, srca potekla, krvi voda, da ga osloboti ti napasti i da ne ubija poštene ljude. Hvala vam najljepša, gospođo, evo što ste se javili. Hvala vam puno na ovom prekrasnom svjedočanstvu ustrajnosti i vjere i ljubavi kako za vaše najbliža, tako i za sve one koji pate i koji su u poteškoćama. Doista, kad netko ima ovako snažno životno svjedočanstvo, moramo mu naravno dati vremena, ali evo tu su i drugi naši gledatelji koji pokušavaju dobiti našu liniju. Pater, izvolite. Da, samo da divimo se zbilja vjeri i molitvi ove gospođe. Samo bi još malo nadodao, iako ona spomenula, kad je on dobio tu odjeću, ono, drugu, nije tu bit. Bit je ono što je ona naglasila u vjeri. Ona je vjerovala, dakle, i snaga vjere ima moć ozdraviti čovjeka, a ne... Odjeća je vjerojatno bila blagoslovljena. To je, da, post neki da. Simbol, da. A evo, Sveti Anto je zbilja moćni zagovornik. Baš mi je prije 2 dana pomogao nešto što sam je bio izgubio da pronađem. Uvijek pomogne. I evo, dobro je da se njemu utječemo. A nisam razumio, ili nećak knjez ili unuk koji je uključit će mogao i u ove molitve danas u meditaciju da mu Bog pomogne. Imamo evo naše posljednji dio za koji još trebamo pojasniti, a to je onima koji ljube Boga, sve se okreće na dobro, na neki način i kroz ovu životnu priču gospođe koja nam se javila možemo jednako to pojasniti i rastumačiti. No što nam doista poručuje ova poruka, kako ju trebamo shvatiti, kako ju trebamo živjeti? Evo, to je jedan vrlo lijep citat koji ja volim svaki dan ponoviti. Sveti Pavo u poslanici Rimljanima u 8. poglavlju 28. reda kaže: onima koji ljube Boga sve se okreće na dobro.
neki privode imaju onima koji surađuju s Bogom, Bog im pomaže u tom smislu. Dakle, život je zbilja težak i nepredvidiv. Vidimo, stvari mogu krenuti ukrivo. Možemo dobiti bolest, neuspjeh, razočaranje, poniženje. Ali važno je ne gubiti glavu, nego znati zadnju riječ ima Bog. Sve je u njegovim rukama. On je suveren. Sve što hoće, to može i to čini. Sve prema savršenoj svojoj procjeni, svom planu kako svijet treba ići. Prema tome, kad nam je teško i ne ostvaruju se naše želje, dobro je da se sjetimo da je Bog meni namijenio nešto bolje nego li što ja sebi mogu zamisliti i poželjeti. Ali Bog ima i načine kako to ostvaruje. Prema tome, važno je to silno povjerenje u Boga koji je moj otac, koji me ljubi i koji će okrenuti ovu moju nevolju na moje dobro. I samo onda iščekivati kad će se to dogoditi. Evo, ja razgovaram s ljudima često, u tjednu imam jedan dan kad ih primam, pa budu nekad zbilja teške situacije i čovjek ne zna što bi rekao, nema nekog rješenja brzoga da riješi taj problem, ali kad kažem ljudima ovu misao i potaknem i da i oni povjeruju onima koji ljube Boga, sve se okreće na dobro, vidim kako zaživi u njima to, ta istina, donese trenutačno jedan optimizam, jednu nadu. Samo je ključno ovdje zbilja ljubiti Boga, vjerovati u njega i što više raste u nama ta vjera i ljubav, to onda bliže smo tom cilju da on našu nevolju okrene na naše dobro. Imali smo još jedan telefonski poziv. Ako je gledatelj ili gledateljica još uvijek na liniji, jeste, izvolite. Hvala Isusi Marija. Hvala Isusi Marija. Evo, zovem iz Splita. Kasno sam se uključila u emisiju, ali sam čula jedna gospođa prethodno je govorila o strahu. Evo, ja sam, naime, ima 3 godine, imam anksioznost, na terapiji sam. I nekako mi se čini što vrijeme odmiče da ne vidim nekog pomaka. Stalno sam u nekom grču, napeta, nemirna, strah. Pogotovo, ne znam, u velikim centrima, kad dođem u velike centre, tu totalno se ono izgubim. Uzlupa mi se srce i odmah panika i sve. I molim i sve, ali... Osim medicinske terapije, jeste li bili možda na nekom razgovoru još ili... To sam tek počela. Prošli mjesec sam bila prvi put, sutra bi trebala otići na drugi razgovor. Pa me sad zanima, ne znam kako se bori s tim, je li to, mislim, sigurno strah nije od Boga. Imala sam ne baš lijepo djetinstvo i sve, je li može biti uzrok tome, ne znam. Evo. Iako ja svojim roditeljima sam sve i oprostila i sve... Pater će dati odgovor. Hvala vam najljepša što ste se javili. Da, evo, uzrok straha može biti višestruk. Spomenula je gospođa kad uđe u te veće centre da je, znaju neki tada doživjeti panični napadaj straha, da će se nešto silno loše dogoditi. Dakle, iz čistog mira nema svijet. Drugo, kad izleti pas oštar ili zmija nekad, to je shvatljivo da će nam tada uzrokovati strah. Ali kad dođem u trgovački centar, puno ljudi, razna događanja, ne bi trebao po sebi osjetiti se strah. Međutim, naša percepcija, kao što smo rekli, za motivaciju nije samo ova svjesna, slobodna, nego i nesvjesna. Dakle, moguće je da je naša podsvijest otkrila neku simboličku vezu sa nekim zastrašujućim događajem iz naše prošlosti. Gospođa je spomenula da je imala teško djetinjstvo. Najvjerojatnije da je tu
da su tu neki temelji za strah koji kasnije doživimo. Neki strahovi mogu biti simbolično rečeno progutani ili sahranjeni u podsvijesti godinama mirovati, a onda u časovima kriza, stresnih situacija, neka simbolička veza. Dakle, možemo vidjeti osobu koja je donekle slična osobi koja nas je u nekom ranom djetinjstvu zastrašila ili uzrokovala veliku patnju i podsvijest samo tu vezu vidi i odmah se pokrene strah koji je negdje duboko bio potisnut. Ali to treba ipak u jednom psihoterapeutskom procesu doći do toga, malo ući, regredirati malo u svoju prošlost, u emocionalni svijet i onda otkriti uzrok i onda ga u svijesti prihvatiti. Također je važno da oprostimo onima koji su nas uvrijedili. Gospođa rekla da je oprostila, ali možda se to još nije dogodilo na toj emocionalnoj razini, malo dubljoj, ono što od srca oprostiti. Onda se puno toga može rasteretiti. A evo, dok se to ne dogodi, važno je naučiti živjeti sa strahom. Pa ja sam na početku nastupa imao veliku i tremu u razgovoru s nepoznatim ili u medijima, ali to se prihvati, mogu izdržat ću. I onda strah, kad se s njim suočimo, on u pola gubi snage. Dokle godinama moć da me uplaši i paralizira, onda on dominira. A kad mu se usprotivimo i kažemo nekaj smijem doživljavati i strah, nek dođe. Čak imamo jednu metodu paradoksne intencije da sebi kažem želim sad baš osjećati strah. I nekako se rastopi taj strah, pobjegne. Eto, to je važno, dakle, ne gubiti glavu, prihvatiti i tu činjenicu da se bojim, ali da u dubini negdje duše ima netko tko me voli, koji je jači od svih strahova i ta naša duboka vjera u tu istinu nadvladava i ove strahove ili smiruje i čini da budu podnošljivi. Vrijeme je za našu meditaciju, već ste najavili temu i naslov, a to je želiš li ozdraviti? Pa stoga molim režiju za naš video i evo, pozivam sve da ostanu uz nas i tijekom ovih minuta. Da, evo, baš sam u razgovoru s ljudima i ovaj tjedan u Beču i još na drugim mjestima. Sviđa im se ove meditacije kojima završavamo naš ovaj razgovor, pa ćemo to i sada učiniti. Dakle, temeljna je uvijek ona istina, doživljaj Božje nazočnosti. Naša ova emisija je generalni je naslov Ne boj se, a koji je razlog? Ne bojte se jer ja sam s vama. 365 puta Bog ponavlja u Bibliji, Isus Krist govori ja sam s vama, ne bojte se, zašto se plašite? Evo idemo tu temeljnu istinu. Bog je uvijek uz mene. Evo posebno želimo to sada doživjeti. Bog je stvarnost koja stvarnost čini stvarnom. To znači bez Boga nema ništa. A Bog je i temelj moga života. On je kao čvrsta stijena na kojoj sam ja oslonjen. Evo, taj Bog u koga mi vjerujemo je ljubav sama. I kad tako negdje duboko povjerujemo, možemo reći mi smo utopljeni u ljubav. To je prava istina o nama. Bog je ljubav, tko ostaje u ljubavi, u Bogu ostaje i Bog u njemu. Imamo mi puno strahova koje smo doživjeli kroz život. Bolesti, nevolja, psihičke, tjelesne naravi. Pa naziv je sada ove meditacije Želiš li ozdraviti? Pa možemo sad se sjetiti što me sve plaši, od čega sve bolujem, od čega bi želio ozdraviti. Evo, znači, doživimo nakon što smo povjerovali u ljubav Božiju, da se u Božjim rukama nalazimo, smijemo sada pogledati svoje strahove, svoje bolesti,
svoja neka očekivanja da bi se moglo nešto jako loše dogoditi u nama ili nešto što smo potisnuli, a što nas zastrašuje i opterećuje. Evo, dovedimo u svijest sada sve te nevolje. I obnovimo se u vjeri u Boga koji je jači od svega. Doživimo sada Boga kao jedno sunce koje zrači toplinom i svjetlom. Isus reče za sebe, ja sam svjetlo svijeta. Isus je odraz svjetla Božjega, dobrote i ljubavi. Bog je nama nevidljiv, ali u osobi Isusa Krista postao je vidljiv. Evo, On uzima nas i naše boli. Tako ga je prorok Izaija davno navijestio. Evo, nakon uskrsnuća, Isus nam je obećao svog duha. Eto, i po tom duhu se događa to oslobađanje i ozdravljanje. Pa kao što ova voda koju možemo sad vidjeti na ekranu prožima prirodu, tako Duh Sveti prožima čitavo naše biće, duh, dušu i tijelo. A Duh Sveti razlijeva ljubav Božju za koju smo rekli da nas liječi. Evo, možemo sada negdje duboko doživljavati kako kroz čitavo naše biće i kroz tijelo i emocije i duh struji ljubav Božja, Duh Sveti, čista voda koja je simbol snage Duha Svetoga. Dodiruje svaku stanicu našega tijela. Liječi ono što je bolesno, ozdravlja rane, uklanja strahove. U dubini naše duše gdje smo potiskivali, možda od ranog djetinjstva, svoju sržbu, nezadovoljstvo, strahove, bijes. Evo sad Duh Sveti potiče nas na istinsko opraštanje svima koji su nas uvrijedili, što i sada i činimo. Bože, Ti si meni sve oprostio, evo i ja opraštam svima koji su mene povrijedili. Evo, kad tako od srca učinimo, onda Duh Sveti te prostore naše duše ispunjava ljubavlju. Tjera strah, nemoć, depresiju, a ispunja dušu radošću, ljubavlju, pouzdanjem i u sebe i u Boga. Evo, jedno vrijeme zbilja doživljavajmo kako nas Duh Boži napaja, kao što ova voda napaja zemlju i prirodu, tako Duh Boži, koji je dar uskrsloga Isusa onima koji vjeruju, Isus šalje Duha Svetog. Sam je rekao, neću vas ostaviti siročad, poslaću vam Duha branitelja i tješitelja i iscijelitelja. Kako je lijepo sada osjećati u sebi mir Boži, ljubav Božju. Evo, osjećamo da možemo voljeti i one koji su nas uvrijedili kroz život. Jer u nama djeluje Duh Boži koji liječi prije svega nas, ozdravlja naše međuljudske odnose, ohrabruje nas da činimo dobro. Uključimo u ovu našu meditaciju sve one koji su bolesni, opterećeni, depresivni, u velikoj nevolji, oni koji su žrtve rata, sud po svijetu.
Evo neka i ljubav Božja dotakne, sačuva, ohrabri. Ponovimo u sebi još jednom tu istinu. Ljubav je Božja razlivena u našim srcima po Duhu Svetom koji nam je dan. Kako je lijepo vidjeti kako se razlijeva voda u prirodi. Kiša kad dođe, kako oplodi zemlju i onda i zemlja i život procvate. Evo slično je tako u nama Duh Sveti kad nas dotakne. Onda on aktivira u nama ljubav, radost i mir. To su temeljni darovi nazočnosti Duha Božjega u nama. Evo, dobro je da to u svijesti povežemo u dubinama moga bića. Sada je Duh Božji koji me ispunja mirom Božjim, ljubavlju i radošću. Daje mi snage da se oduprem zlu, a da činim dobro. I kad budemo u prilici da se odupremo grijehu u napasti, sjetit ćemo se u meni Duh Božji djeluje i daje mi snagu. Kad budemo trebali činiti dobra djela, služiti iz ljubavi, isto sjetimo se, imam snage u sebi, Duh Božije, onaj koji mi daje snagu. Kad budemo u opasnosti da nas đavao progoni, sjetimo se, u meni je jači onaj koji je od Boga, to je Duh Sveti, od onoga koji je u svijetu, bilo da je ljudska ili demonska zloća, ne može mi ništa jer je Duh Božji onaj koji me čuva, brani, tješi. U meni je Duh branitelj, tješitelj i iscijelitelj. Evo, ove misli neka zažive u nama i dobro je da ih na večer prije spavanja opet se sjetimo kako struji kroz mene sila Duha Svetoga. Duh branitelj, tješitelj i iscijelitelj koji liječi moju dušu, duh i tijelo. Evo, mi ćemo biti i dalje povezani na način da ćemo evo, svaki dan izmoliti jedan Otčenaš, Zdravu Mariju i Slavu Otcu i tu ćemo uključiti sve gledatelje, sve vodstvo Laudato televizije. Sve one koji pomažu da ova ideja lijepo živi i donosi dobre plodove. A samim tim smo i mi uključeni u tisuće i stotine tisuća onih koji se mole. I prije nego počnemo moliti, možemo i mi svoje velike nakane izreći Bogu i onda obnoviti se u vjeri kako tisuće i tisuće mole na tu nakanu. Ta nam činjenica pomaže da ojača naša vjera po kojoj Bog može onda činiti čudesa. Eto, u to ime vas sve pozdravljam i pratim u svojim molitvama i svetim misama. Hvala vam najljepša što mislite na sve nas i kao što ste rekli, nas pratite u svojim molitvama i svetim misama. Vjerujem da su i dragi gledatelji pronašli evo, i nadu i nekako na neki način i utočište kroz ovu emisiju za sve ono što ih muči, da nam se mogu javiti i kroz ovu emisiju možda pronaći i neke odgovore, savjete kako dalje, kako sami sa sobom ponekad u teškoćama kad nismo baš za razgovore s drugima, možemo napraviti taj prvi korak pa onda dalje i za sve ono ostalo što je potrebno. Vjerujem da ćete biti s nama i ponovno za 14 dana kada ćemo se vidjeti u ovoj emisiji. Ne bojte se, a i da ćete u međuvremenu biti uz Laudato televiziju. Pater Nikić, još jednom hvala vam najljepša na ovoj emisiji. Hvala vama. Budite dakle s nama i ostanite uz program Laudato televizije. Svako vam dobro i srdačan pozdrav.